Ostali smo nažalost bez jednog igrača, Marija Ratkajca koji je napustio klub, zadnje kolo i prošle utakmice samo je obnovio ozljedu svoju, Tomislav Radić, pa nam je on upitan, pa evo ide u nekom skraćenom sastavu, pa ćemo vidjeti kako će I biti. zapravo je fokus na onoj sljedećoj utakmici. Fokus sljedeće utakmice protiv Sesveta, da, mislim, igramo kući i uvijek su nam te utakmice kući važnije nego ove u gostima, jer lakše je igrati na domaćem terenu. Hrabriji smo, malo odlučniji nego u gostima, pa sve više fokusiramo na to.